Dobar dan svima. Evo, vidimo se nakon nekog vremena. Nismo se imali priliku vidjeti poslije utakmice protiv Borca. Naravno, ne našom greškom. Organizacija je bila takva kakva je. I evo, referirat ću se samo kroz dvije rečenice, samo na taj dio. Poraz boli i mora boljeti. Da je bilo kako drugačije, da nam je svejedno, onda bi bili u problemu. Mislim da jedna utakmica ili jedan poraz ne definira ovu ekipu i njenu kvalitetu. Ovo je samo prilika da naučimo u čemu moramo biti bolji i šta moramo biti bolje raditi da bi izbjegli takve situacije ili poraze. To je što se tiče onog proteklog dijela, a sad mislim da se okrećemo utakmici protiv Rudara koja nas čeka sutra ovdje na Koševu. Najbolje upozorenje ili situacija kakva je ta da smo mi prošlu utakmicu izgubili od Rudara i na tim greškama sam siguran da smo nešto naučili i nakon toga je bilo puno bolje. To je jedna ekipa koja zna igrati nogomet, koja želi igrati nogomet, koja je jako opasna u kontri. Moramo biti precizni, ne smijemo griješiti u nekim osnovnim stvarima i dozvoljavati protivniku da izlazi u te kontre. Moramo završavati akcije, moramo biti precizni, moramo biti kao ekipa zreli i strpljivi, jer će sigurno doći prilike kad ćemo moći biti opasni, naravno. Trenutna situacija na ljestvici kakva je, s obzirom da oni su posljednji, mislim da to je ekipa koja igra puno bolje od svog položaja na tablici, ali opet mi moramo biti pravi, mi moramo jednostavno biti raspoloženi, motivirani, tražiti pobjedu od prve minute i na tome radimo ovaj cijeli tjedan, tako da sam siguran da će biti energija onako kakva treba biti i da od prve minute krenemo po pobjedu. Pitanja? Gospodine Cvitanović, sam ste spomenuli poraz u Banja Luci i generalno je bio težak raspored, težak period za fudbalski klub Sarajevo, ide sada gostovanje u Mostaru. Koliko se razmišlja o Mostaru u smislu pripremljene utakmice, ćemo li vidjeti možda igrači koji su imali manje minuta, jer praktično je malo riješena situacija u ligi, ali opet sa ovim porazom u Banja Luci. Pa jako ste dobro pitanje postavili i moramo razmišljati u tom smjeru, međutim mi ćemo poslati na teren našu najbolju ekipu u ovom trenutku. Shane ima 3 žuta kartona i on ne konkurira za ovu utakmicu. Imali smo određenih problema u ovaj tjedan sa nekim igračima i sama utakmica protiv Borca. Borca je isto tako diktirala neke stvari s obzirom da je Lezi nije trenirao bio i ovaj tjedan je trenirao po nekom posebnom programu i on je u toj, ajmo reći, dvojbenoj varijanti. Naravno da nam slijede utakmica nakon Rudara. Nam slijedi jedan dosta jak i neizvjesan ritam, a to je znači da igramo već u srijedu uzvrat kupa, onda u nedjelju igramo sa Širokim, u srijedu sljedeću igramo već Super kup i onda nas čeka još Veleš kući nakon toga prije ove pauze. Tako da je to jedan zgusnut, težak raspored. Naravno da u određenoj situaciji moramo razmišljati o svim utakmicama, ali u nijednom trenutku ne smijemo razmišljati da u bilo kojem trenutku podcijenimo bilo koga, nego jednostavno da moramo biti pravi, moramo biti jaki i moramo biti spremni za ono što nas čeka. Nijednu utakmicu ne smijemo podcijeniti, u svakom trenutku ćemo tražiti idealnu 11-toricu, 15-toricu ili koliko već igrača može igrati, da budemo spremni za svaku utakmicu i svaki trenutak da idemo na pobjedu. Kao i uvijek. U Sarajevu se jedino priznaju, to je Sarajevo. Sarajevo priznaje se samo pobjede i moramo težiti tome i daćemo sve od sebe da to ostvarimo. Imaš pitanje? Novi igrač se pridružio ekipi tokom predstavljanja, tokom ove sedmice. Kakav je vaš komentar i odakle da se pojavi, kako momak je iz obale Slonovače, došao iz Gruzije, poprilično mlad, pa kako se vama čini tu?
Pa on je došao isto, kao i Joao, kad je došao isto imamo jednu malu jezičnu barijeru s obzirom da on priča samo francuski. A ja francuski ne znam. Igrao je isto tako, zadnju utakmicu igrao u 12. mjesecu. Nije trenirao sa ekipom ovaj određeni period, u ova 2 tjedna, 10 dana koliko je s nama. Vidi se da još uvijek nije u optimalnoj razini, ali moramo tražiti isto tako i situacije da i njega dižemo, kao i svakog drugog igrača. Jednostavno radi se o igraču koji je mlad, koji je potentan, koji ima veliku dozu agresivnosti, veliku želju za napretkom, tako da naravno da je u periodu nekom adaptacije i želimo ga isto tako kao i Joao što prije da bude konkurentan i što prije da bude u stanju za utakmicu. Tako da će i on sutra biti isto tako i na klupi, s obzirom da je on u ovom trenutku, ne on, nego generalno imamo 4 stranca izvan Europske unije. U ovom trenutku je Shane ima kartone, tako da će on biti na klupi. Zaboravio sam reći isto tako da i Gnjatkov isto tako nije u konkurenciji za ovu utakmicu, s obzirom da on ovaj cijeli tjedan proveo u Ukrajini, jer dobiva državljanstvo, dobiva pasoš ukrajinski i morao je biti tamo, s obzirom na putovanje i na sve ostalo koliko je to dugo. On bi se trebao sutra navečer vratiti iz Ukrajine, tako da ni on neće biti u konkurenciji za sutrašnju utakmicu. Naravno, želimo sve zdrave igrače, moramo paziti, evo, neki su me i kritizirali zbog utakmice u Banja Luci. Plan je bio drugačiji, da imamo svježu ekipu i svježe igrače isto tako u cijeloj utakmici. Evo, i Elezi koji je već pred tu utakmicu osjetio nešto, iz tog razloga isto je tako bio pošteđen, tako da moramo biti oprezni s obzirom da i mjesec je i posta i Ramazana, tako da moramo biti i oprezni isto tako i sa igračima koji poste. Jednostavno manjak tekućine, manjak minerala, manjak hrane jednostavno utječe na tvoje tijelo, na tvoj organizam i tu moramo isto tako biti oprezni i raditi sve najbolje za igrače, a sve najbolje isto tako za ekipu i za rezultat. Tako da tražit ćemo u svakom trenutku optimalnu ili idealnu situaciju za ekipu i za rezultat, naravno. Jel ima još neko pitanje? Ajde, završno. Spomenuli ste jezičnu barijeru, je li Carlos naučio bosanskog ili engleskog? Pa uči. Recimo da uči, ali opet nogometna inteligencija je uvijek i znanje nogometa je primarno. Ako razumiješ nogomet, ako razumiješ neke ideje, onda je sve puno lakše, naravno.